Dobar dan, srdačan pozdrav svima. Hvala što ste došli na našu pres konferenciju. Danas želimo poručiti da je Petrokemija strateški bitna tvrtka zato što je jedini proizvođač mineralnih gnojiva bez koje nema poljoprivredne proizvodnje u Republici Hrvatskoj i neprihvatljivo je da slučaj Petrokemija postane još jedna u nizu HDZ-ovih afera koje se guraju pod tepih. Stoga će naš klub stranke HSS, GLAS i Ljudi s imenom i prezimenom podnijeti prijedlog za osnivanje istražnog povjerenstva koje bi trebalo utvrditi odgovornost vlade, CERP-a, ali i drugih državnih tijela za sve propuste uslijed kojih je Republika Hrvatska izgubila kontrolni paket dionica u ovoj strateški bitnoj tvrtci. Kratko ću podsjetiti da je u ožujku ove godine, neposredno prije održavanja parlamentarnih izbora, Petrokemija najavila da ide u još jednu u nizu dokapitalizacija u sklopu koje je Republika Hrvatska trebala zadržati kontrolni paket dionica od 25% plus jednu dionicu. 5 dana nakon provedenih parlamentarnih izbora, 23. travnja, tri državna tijela koja predstavljaju udjele Republike Hrvatske u Petrokemiji, a to su CERP, JANAF i Fond za financiranje razgradnje nuklearne elektrane Krško, dakle istovremeno izvršili su uplatu dodatnih 12 miliona eura. Međutim, 2 dana kasnije turski većinski vlasnik Yildirim izvršio je svoju uplatu do kapitalizacije, na neki način je očito izigrao dogovor sa vladom Republike Hrvatske, a udio Republike Hrvatske je smanjen na oko 20%. S obzirom da su tri hrvatska predstavnika konsolidirano, dogovoreno i usuglašeno izvršila uplatu ovih 12 miliona eura, očito se radi o nekakvom prethodnom dogovoru i o znanju. Bili su svjesni da svoju uplatu rade prije nego što je uplatu izvršila tvrtka Yildirim, pa stoga smatramo da tu postoji ne samo politička, nego možda i neka druga, primjerice, kaznena odgovornost. Ove okolnosti potrebno je rasvijetliti u okviru istražnog povjerenstva, u okviru kojeg će se od vlade i drugih tijela tražiti dostavljanje sve potrebne dokumentacije. Međutim, ovaj slučaj otvara i pitanje je li sve što se sada događa u Petrokemiji posljedica nekakvih ranijih radnji. 2020. godine imali smo situaciju u kojoj je odlučeno da će Petrokemija skinuti svoje dionice sa Zagrebačke burze. U tom trenutku CERP, koji je upravljao sa udjelima Republike Hrvatske, imao je mogućnost da potražuje pravičnu naknadu štete. Međutim, to nije učinio, to je propustio učiniti i to je tada Hrvatskoj nanijelo štetu u vidu 333 miliona kuna, odnosno 45 miliona eura. Povodom ovih radnji, već tada 2020. godine, podnijete su kaznene prijave protiv Milana Plečaša i drugih odgovornih osoba, pa se postavlja pitanje je li povodom tih kaznenih prijava DORH poduzimao sve potrebne radnje, je li na vrijeme provodio izvide i je li utvrdio bilo kakvu kaznenu odgovornost ljudi koji su u prijavi navedeni. S obzirom da o svemu ovome postoji šutnja, s obzirom da Andrej Plenković već tjednima odbija odgovoriti na pitanje kakva je sudbina Petrokemije, hoće li nastaviti svoje poslovanje ili je turski vlasnik očito imao neke druge svoje interese, primjerice doći do vlasništva nad međunarodnom lukom Šibeniku koje Petrokemija ima svoje udjele, je li to bio krajnji cilj ovog preuzimanja većinskog paketa ili nešto treće, ne znamo, ali evo to su one okolnosti zbog kojih je nužno da Hrvatski sabor osnuje istražno povjerenstvo. A kakve posljedice slučaj Petrokemija ima na čitav energetski sektor, evo nešto više o tome reći će moja kolegica Anka Mrak-Taritaš.